Protekli tjedan moglo se uroniti u Beč i bez putovanja u glavni grad Austrije. Bečki tjedan, tijekom kojeg se u opatijskim kavanama moglo kušati bečke kocke i saher torte, a u restoranima probati austrijske kulinarske specijalitete, završio je ove godine bečkim balom u kristalnoj dvorani hotela Kvarner. Bečki bal inače se održava u više milijunskim gradovima poput Tokija, New Yorka i Moskve. Eto, jedna mala Opatija ima čast da stane uz bok ovih velikih poznatih gradova i to sve zahvaljujući onoj povijesnoj poveznici Beča i Opatije. Opatijski gradonačelnik i zamjenica gradonačelnika Beča, nakon što su pozdravili prisutne goste u kristalnoj dvorani, otplesali su valcer i tako službeno otvorili bal. Bečki bal održava se u brojnim gradovima, ali ovdje u Opatiji to je doista poseban doživljaj. Među prisutnima su se našli predstavnici kulturnog, gospodarskog, društvenog života grada i županije, te mnogi ugledni gosti iz Beča i Austrije. Dr. Manfred Macka, načelnik odjela ureda kancelara Republike Austrije i počasni građanin grada Opatije, osim gradonačelnika Dujmića, bio je jedini uzvanik odjeven u frak. Znam kakvi su bečki balovi u Beču. Ovo je jedini bal izvan Beča koji može u potpunosti predstaviti glamur pravog bečkog bala. Ovo je prekrasna prilika da se tradicija između naša dva grada ponovno oživi. Zaštitni znak bečkog bala, osim prelijepih večernjih toaleta, je njegov humanitarni karakter. S pomoću opatijskih Lionsa skupljena su dobrotvorna sredstva namijenjena dječjem domu za nezbrinutu djecu u Lovranu.